Analni otvor. Ja sam kad je bio, kad Split nije nimao ni jednog ovoga pročišćavača vode. To vam je spuštanje iz kanalizacije prljavštinu koja protiče voda. Koliko je širine prosječni analni otvor? Pa to sad ne bi ja znao stručno, to znaju stručnjaci, ali prilično veliki, prilično veliki. Kada ste zadnji put vidjeli analni otvor neki? Pa ovdje preko sam vidjela. Što je analni otvor? A to je otvor od, u gradu Splitu od jednog Dioklecijanovog prolaza. Ili prolaz, ili... Znači Dioklecijanovi podrumi su analni otvor. Da. Gdje se nalazi analni otvor? Na nosu. Čemu služi analni otvor? Za disanje. Jeste ikad šeprkali po analnom otvoru? Pa čuješ, jesam kad me srdi. Kakva je atmosfera u analnom otvoru? Pa, vlaga, zima, svi ne dolazi sunce, nema svjetlosti i to je to. Je li ima u vaše neboderu koji analni otvor? Nema, mislim, kako bi rekao, nisam više u neboderu, je, bilo je. Što je analni otvor? To je gdje se vlakovi spremaju. Znači, kad padaju atomske bombe, svi kroz analni otvor? Svi? A to su veliki otvori za ventilaciju. Gdje se nalaze analni otvori? Na velikim zgradama. Svi kad vi vidjeli izbliza neki analni otvor? Pa ponekad. Što je analni otvor? To su mjesta gdje se gurali cijev, ljudi podlake cijev kako ćemo. Jeste ikad vi gurali šta u analni otvor? Nisam do sada nikada. Bili voljeli? A, hvala Bog da da. Kolika je širine otprilike taj otvor? Pa možda metar sa metar. To je onda jedan veliki, ogromni analni otvor. Jes. Možete ja samo snimiti za pole torture. Analni otvor, to je na... Ovaj, guzić. Hvala. Jesam pogodio. Jeste, bravo.